Crkveni vrh tradicionalno koristi kršćanske blagdane ne bi li neistomišljenicima poručio što ih ide, pa tako ovogodišnji Uskrs nije bio iznimka. Na svečanoj misiji u Zagrebačkoj prvostolnici kardinal Josip Bozanić okomio se na medije kazavši kako zlo želi vladati medijskim svijetom i kako se obiteljima koje svjedoče kršćansku sliku muškarca i žene šalju poruke da su manje poželjni od nekih drugih oblika suživota kojima se želi predstaviti takozvani novi oblik obiteljskoga života. Na tom tragu bio je i govor makarskog monsinjora Marina Barišića, koji je u katedrali Svetog Dujma svoju uskrsnu poruku posvetio obitelji. Rekao je da je zaglavni kamen budućnosti ljudskog roda samo obitelj utemeljena na zajedništvu muškarca i žene, još jednom pokazavši koliko je dio crkve isključiv prema različitim oblicima obitelji koje bi se valjda zato trebale osjetiti manje vrijednima. Protivnici pobačaja ohrabreni su nakon što se na vlast u Poljskoj vratila konzervativna stranka pod utjecajem katoličke ideologije, Pravo i pravda, a tu su promjenu toplo pozdravili brojni svećenici. Pro-life aktivisti sada praktički traže zabranu pobačaja i ovog su mjeseca u parlamentu uputili građansku inicijativu zakona kojim bi se pobačaj dozvolio samo u slučaju spašavanja majčinog života, a za obavljanje ilegalnog pobačaja traže zatvorsku kaznu od 5 godina. Kako bi većinska stranka u parlamentu Pravo i pravda uzela na razmatranje novi zakon o pobačaju, potrebno je prikupiti 100.000 potpisa, što bi se lako moglo ostvariti. Prijedlog novih ograničenja prava na pobačaj kritizirale su feminističke udruge koje ističu kako se zabrana prava na legalni pobačaj smatra oblikom zlostavljanja. No pro-life aktivisti se ne zaustavljaju na tome, već su pokrenuli kampanju i protiv državnog financiranja in vitro oplodnje, iako takav postupak za bračne parove odobrava čak 75% stanovnika. Protivnici pobačaja traže i zabranu prodaje pilule za dan poslije, koja se sad može kupiti u ljekarnama, a ministar zdravstva već je najavio kako će se to uskoro promijeniti na način da se izdaju samo na liječnički recept. I live in Northern Ireland and I come from a same-sex family. Engleska, Wales i Škotska ozakonile su istospolni brak, no zbog blokade zastupnika Demokratske stranke Unionista, bračna jednakost još uvijek ne postoji u Sjevernoj Irskoj. U borbu za bračnu jednakost u svojoj domovini uključio se 15-godišnji Dara Tibbs iz okruga Down, te na YouTube-u objavio dirljivi video. Tibbs govori o tome kako je on dijete iz obitelji istospolnih roditelja koji se ne mogu vjenčati ni nakon 21 godine zajedničkog života i da ne vidi ni jedan razlog zbog čega on i brat ne zaslužuju jednaku pravnu zaštitu kao djeca iz drugih obitelji. Nakon što je otkrio kako se lokalni političar i zastupnik u skupštini Gordon Dunn protivi ozakonjenju bračne jednakosti, pismeno ga je zatražio da mu odgovori zašto se tome protivi. Političar ni nakon mjesec i pol nije odgovorio Tibbsu, ali se oglasio glasnogovornik Demokratske stranke Unionista i rekao: naša stranka podržava tradicionalnu definiciju braka kao zajednicu muškarca i žene i sukladno tome smo i puno puta glasali. Ne vjerujemo da bi brak trebalo redefinirati. Kraljevsko-škotsko geografsko društvo uručilo je pjevačici Annie Lennox medalju Livingston kao priznanje za iznimna postignuća u dugogodišnjem aktivizmu i borbi protiv HIV/AIDS-a. Ovim priznanjem je prepoznat i rad Annie Lennox kao ambasadorice UNAIDS-a, Oxfama, 46664, Amnesty Internationala i Britanskog crvenog križa. Lennox je na svečanosti izjavila kako je istinski počašćena ovim značajnim i povijesnim priznanjem, ali kako još ima puno posla do ostvarenja njenog sna o nestanku AIDS-a. Annie Lennox je u svojoj karijeri osvojila Gramije, Oscara, Zlatni globus i mnoge druge brojne glazbene nagrade. Uvrštena je i na listu 100 najboljih pjevačica svih vremena, a 2010. proglašena je humanitarkom godine. Zbog doprinosa u podizanju svjesnosti po pitanju seksualnog zdravlja na globalnoj razini i borbe protiv AIDS-a i siromaštva u Africi, kraljica Elizabeta II. Dodjeljuje Annie Lennox titulu Officer of the Most Excellent Order of the British Empire. From this little girl to this one. The right medical care and attention can transform the life of someone with HIV/AIDS.
We must help people get the treatment they need. Their lives depend on it. Please get involved. Thank you. Audiovizualni pregled tjednih vijesti Zrcalo tjedna prilagođen je slijepim i slabovidnim te gluhim i nagluhim osobama, a ostvaruje se uz financijsku potporu Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.